veče, dobrodošli u Dnevnik Nove TV. Dobro veče. Gospođo Selak Raspudić, MOST je danas javno podržao i pozdravio ovakav razvoj događaja. Zašto je vama važna sloboda govora na Twitteru i kako uopće definirate? Mi smo podržali najavu Maska da će se ponovo Twitter vratiti upravo slobodi govora. Dakle, to je ono što smo mi podržali, vidjet ćemo hoće li on to obećanje održati i svakako ćemo uvijek promovirati platforme koje se bore za slobodu govora. Sloboda govora je izuzetno važna, pogotovo u naše vrijeme gdje mi živimo u prividu demokracije koja promovira slobodu govora, a zapravo u stvarnosti imamo različite fact checkere i različite oblike cenzure koji onemogućavaju tu istu slobodu govora. Gospodine Glavašević, biste li se vi složili s ovim? Ja ne znam šta to mostovci ne mogu reći. Bilo javno evo, ovdje ili na Twitteru što bi bilo problematično ili cenzurirano, ali ja ne vidim da će tu biti nekakve velike razlike. Na kraju krajeva, Twitter je privatna korporacija koja radi za profit, to je bila prije kupnje, sad i nakon što je Elon Musk kupi, isto će to ostati. Dakle, ali ja vjerujem da gospođa Selak Raspudić ovo ne bi rekla da barem ne osjeti neki razlog za to. Dakle, kao netko tko predstavlja građana, ovdje se ne brinem isključivo za vlastiti interes. Ja, kao i svaki drugi političar, imam dovoljno prostora da javno govorim ono što želim. Međutim, otvoreno je pitanje, ako uzmete u obzir različite fact checkere koji su oni koji trebaju u toj nominalno slobodi govora odlučiti što je istina, koliko su se oni puta bavili recimo vašim objavama ili objavama kluba Možemo, a koliko su se puta bavili objavama nekih drugih političkih opcija protiv kojih de facto vode križarske ratove. Mislite dakle, da su politički pristrani? Da, mislim da su politički pristrani i nisam jedina koja to misli, a onda se na taj način utječe i na istinu i tako dalje. Ono što želim reći je da sloboda govora nije bitna zato da bi svako od nas imao kanal za izbacivanje vlastitih frustracija. Sloboda govora je temeljna vrijednost demokracije zato što je ona koja omogućava da unatoč svom blatu izađe i istina. Istina će se kasnije sama izboriti, a ona je ono što je motor društva. Možemo li mi sami znati što je istina ili nam trebaju fact checkeri? Odnosno oni koji provjeravaju činjenice na društvenim medijima, društvenim platformama i kažu ovo je točno, ovo nije točno. No, mislim, na fact checkere se najviše su se ljutili oni koji su govorili stvari koje ne odgovaraju činjenicama. Dakle, činjenice i istina nisu ista kategorija. Ne? Dakle, činjenice su jedno, istina, društvena vizija, stvarnosti društvene, to je nešto drugo, ja bih rekao. Ali problem na društvenim mrežama nije da li imamo ljude ili organizacije koje govore ovo je točno, ovo je netočno, nego je problem u tome što postoje algoritmi koji kreiraju mjehure u kojima isključivo za populaciju, za, kako bih rekao, participante tih mjehura komunikacijskih se kreira jedna društvena zbilja. I ona je nepomirljiva sa društvenom zbiljom koja je kreirana u drugom mjehuru. I to se na društvenim mrežama vidi. To je potpuno neregulirano i ja bih rekao da to jako odgovara privatnom kapitalu, jer se tu klika, tu se zarađuje novac i točno ovakvo podijeljeno, ono, rovovska podjela odgovara upravo korporacijama. Jesu li ti algoritmi onda problem? Dakle, činjenica jest da i Twitter i Facebook i tako dalje su privatne tvrtke kojima jest cilj zarada, što je savršeno legitimno, ali da li oni pomažu možda nekom raspirivanju niskih strasti? Prvo bih rekla da se ne slažem s kolegom Glavaševićem, istina se bazira na činjenicama, istina nije nešto što je relativno i podložno našoj interpretaciji, za istinu se zato i trebamo boriti. A kada govorimo o društvenim mrežama, ja bih se vratila na jedan drugi dio problema koji je najveći, a to je cenzura. Mi danas do te mjere ovisimo o društvenim mrežama da ne samo naše životi, nego cjelokupna stvarnost, pa i izbori politički i ratovi koji se poslije njih događaju, su kontrolirani društvenim mrežama. Da su, recimo, primjerice, 3 tjedna prije američkih izbora dozvolili da izađe afera koja se ticala Bidenovog sina, a nisu je cenzurirali ako se kasnije pokazala istinitom, tko zna tko bi danas bio predsjednik Amerike, u kojem smjeru bi uopće naša povijest otišla. To su najozbiljniji problemi gdje mi imamo osjećaj da imamo privid slobode, ali mi nismo u javnom prostoru, nego upravo dolazimo do ovoga što ste vi pitali, do privatnog prostora koji neko kontrolira, jer on u svojoj kući može postaviti pravila kakva želi. Za kraj samo, što očekujete od novog Twittera Ilona Maska u jednoj rečenici? Više slobode, manje cenzure. A algoritme i tehniku treba riješiti na drugačiji način. Ona nikada ne smije zamijeniti čovjeka u tome da umjesto njega odlučuje što je govor mržnje. Za govor mržnje i sve ostalo nadležne su institucije, a ne privatne kompanije. Apsolutno isto očekujem što je bilo do sad. Možda Twitter dobije edit dugme. By the way, imate vi Twitter profil?
O tome postoji teorija na Twitteru. Dobro, to ćemo rješavati to kasnije. To ostavljam teorijama na Twitteru i fact checkerima da provjerim. To ćemo okay. rješavati kasnije. Hvala vam lijepo što ste bili naši gosti. Mi ćemo naravno pratiti kako će se dalje razvijati ova priča sa Twitterom.